onda imate naravno strah od toga da nisi vrijedan, ali gledajte, ovo smo puno puta prošli drugim predanjima, sve se neće zadržavati. Samim svojim postojanjem dokazuješ svoju vrijednost. Gledaj, ti si dio majke prirode. Ti nisi u majci prirodi, ti jesi majka priroda. Život teče kroz tebe, nisi ti ubačen u život, nisi ti strano tijelo u kreaciji, ti si dio kreacije, samim time kreacija te stvorila. Drugim riječima, smatrala je da je to potrebito. Aj molim te, nemoj se svađati s kreacijom, da ti kaže, ali ja sam besmisleni, moj život nema smisla. A kreacija na to kaže, zanimljivo uvjerenje. Evo, pustit ću te da vidiš kamo će te to odvesti i da iskusiš svu snagu, odnosno da izmanifestiraš kompletan svoj život temeljem doživljaja ja nisam vrijedan. I opet, ono što vjeruješ će postati istina. Prvo vjeruješ, onda postane istina. Nije povjerovat ću kad vidim, nego vidit ćeš kad povjeruješ. Prvo povjeruješ i onda kreneš to raditi. Ali gle, nije ideja da ti budeš najveći u svemiru. Ideja je da budeš običan. Ovo je jedna vrlo duboka misao. Ako ste ulovili, super. Ako ne, jedan drugi dan ćemo ovo raditi. Budi običan. Svaćaš? Kad si običan, nemaš očekivanja. Ne pada ti na pamet ikoga ozlijediti, manipulirati. Svi smo jednako vrijedni i svi smo obični. I poduzimaš akcije koje ti imaju smisla. I to je to. To je cijela formula. Samo budi običan.